sam i dalje takvog mišljenja, jer će ponašanje virusa detektirati i na neki način polučiti zaključak. Dajte mi još tjedan i pol dana, evo maksimalno dva, kada vidimo krajnji učinak omikrona na zdravstveni sustav i onda ću vam dati odgovor na to pitanje. U ovom trenutku opet bi to bila aproksimacija. Ja želim vjerovati da ćemo doći do virusa koji će se jako, jako brzo širiti, pri tome izazivati blaže kliničke slike, pri tome imunizirati svjetsku populaciju i nas Hrvate i na taj način ćemo u budućnosti biti otporni na ovu bolest i onda možemo govoriti da ćemo nju svesti u nekakvu endemijsku priču, da će virus eventualno cirkulirati, povremeno se akutizirati, ali neće predstavljati ovako veliki izazov kao dosadašnje varijante ovog virusa, poglavito prva i delta varijanta za koju znamo da je bila vrlo zarazna i izazivala teže kliničke slike. Nadajmo se da omikron koji je još zarazni neće izazvati tako teške kliničke slike i to je dobar put prema nečem što bi moglo zvučiti dobro. Međutim, dajte mi još, molim vas, ja sam i danas upravo zato pročitao, danas je, znate, već sredina skoro siječnja. Prvi slučaj omikrona u Hrvatskoj imali smo 6. prosinca, pa znamo da onda je bilo pojedinačno, sporadično, međutim, krajem godine je već to prevaliralo. Nekako sam mišljenja da je on inicijalno uzrokovao težu kliničku sliku da bi sad već svjedočili velikim rezultatima, povećanom brojem hospitaliziranih, međutim, tome ne svjedočimo.